Ovogodišnjom donacijom zaokružujemo četvorogodišnji sporazum koji je Klinički centar Crne Gore iskoristio na najbolji mogući način. Sa ponosom vas pozivamo da obiđete Centar za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju koju smo renovirali i obezbijedili uslove koji zaslužuju naši pacijenti i zaposleni i uvjerite se u rezultate zajedničke aktivnosti. Slika govori više od riječi, a za današnji izgled ovog centra doprinijele su i donacije CEDIS-a. Drago nam je što ste pored velikog broja crnogorskih ustanova odabrali baš Klinički centar Crne Gore i da vrijednim donacijama podržite naše konstruktivne i opravdane ideje i projekte. Ovogodišnja donirana sredstva ćemo također mudro utrošiti i unapređenje uslova na klinici za neurohirurgiju gdje se liječe veoma zahtjevni pacijenti. U ime Kliničkog centra Crne Gore, naših pacijenata, zaposlenih i svoje lično, uz želju da i dalje ostvarujete zavidne poslovne rezultate, zahvaljujem se CEDIS-u na dosadašnjoj podršci, uvjeren da ćemo promovisati još mnogo zajedničkih uspješnih projekata.